Među najznačajnijim ličnostima crnogorske i eks-jugoslovenske judo scene svakako je Dragomir Bečanović. Rođeni Nikšićanin, koji je nedavno proslavio 58. rođendan, vrhunac karijere doživio je na svjetskom prvenstvu 1989. godine u Beogradu, osvojivši titulu prvaka i ispisavši nove stranice istorije. Postao je prvi jugoslovenski džudista sa svjetskim zlatom i prvi iz ostatka svijeta koji je zaustavio dominaciju Japanaca u lakoj kategoriji do 65 kg. U karijeri legendarnog člana kluba Akademik izdvajaju se još srebro na Evropskom prvenstvu u Parizu 1987. učešće na olimpijskim igrama u Seulu 1988. titule prvaka Jugoslavije i Balkana iste godine, zlato na svjetskom kupu u Dubrovniku sa samo 17 godina, pritom jedini iz Jugoslavije sa najsjajnijim odličijem i više individualnih priznanja. Po završetku takmičarske karijere 1991. radio je u vladi Crne Gore kao ambasador za sport, toleranciju i fair play, na poziciji predsjednika našeg judo saveza, direktora Judo saveza Jugoslavije, prvog čovjeka Balkanske federacije. Interesantno, 2004. Bečanović je bio i tema diplomskog rada studenta Ekonomskog fakulteta Lazara Mišurovića, koji je ocijenjen 10-kom. O životu, karijeri i trenucima koji se pamte s Bečanovićem razgovarali smo u njegovom domu u Nikšiću. Zlatna medalja, svetski prvak, Dragomir Bečanović, Jugoslavija. First place and gold medal for Dragomir Bečanović, Jugoslavija. U djetinjstvu, već kada sam počeo prvi razred osnovne škole, u školi Mileva Lajević je bila sekcija judoa i mi klinci vidjeli smo te ljude koji su obučeni različitih godišnjih doba, od trenera do takmičara, kako vježbaju, i dosta nas, djece iz tog kraja, je krenulo da trenira judo. U tom vremenu je bilo, poenta je bilo da se vježba, da se ide, naravno da tada nije bilo te opreme, pa su neke trenerke koje su čvršće bile, teško je bilo doći do kimona. I to je tek kad mnogo se dječak koji pokazuje veliko interesovanje i upornost, onda na neki način dolazi, da li roditelji ili na neki način, teško je bilo doći do kimona. I jednostavno, tako je krenuo taj put, a vrlo brzo su uzori bili u samom klubu. To su oni takmičari koji su na neki način osvajali republičke medalje, pa onda bili kandidati za prvenstva Jugoslavije, gdje nije bilo lako se tamo dokazati, i to tako postepeno je krenulo. Recite mi, od koga ste najviše učili? Ko vam je najviše prenio znanja i iskustva? Prosto, kom onako možete najviše da zahvalite za sve što znate o judu? U klubu nam je trener bio Milić Ilić, on je bio sjajan takmičar i u tom vremenskom periodu je on bio nama i trener i takmičar. Jedan od najkvalitetnijih takmičara u klubu. Nakon toga vrlo brzo su napredovali takmičari iz Akademika, kao što je Rajko Morvaljević, on je bio jedini reprezentativac iz kluba i on je nekako vukao čitavu ekipu naprijed i polako smo napredovali kao klub. Ipak jednog čovjeka naš sagovornik posebno ističe. U pitanju je legendarni Radomir Kovačević, svestrana ličnost s najvećim mogućim poštovanjem i uticajem u svijetu judoa i titulom posljednjeg savremenog samuraja. Kovačević je upravo Bečanoviću predao svoj samurajski mač, što dovoljno govori o kakvom je uzajamnom odnosu i poštovanju riječ. Radomir Kovačević je mnogo uticao na moju karijeru i on je bio jedan od najboljih sportista bivše Jugoslavije, izuzetno uspješan i u obrazovanju. On je bio predavač, profesor na medicinskom najstarijem fakultetu u Americi, na Long Islandu, kapiten Tokaj univerziteta, kapiten najboljan judisti svijeta i najboljan sportisti svijeta. To Japanci nekome tu počast daju da nije mnogo bolji od njih, teško bi to bilo. Radomir je uvijek bio prisutan sa reprezentacijom Jugoslavije, trudio se, uticao je mnogo i na mene je mnogo uticao i u stvaranju tih velikih rezultata. Krunu karijere i nezaboravne trenutke Bečanović je doživio još prije gotovo 3,5 decenije u Beogradu, gdje se popeo na najviši stepenik pobjedničkog postolja i titulom šampiona svijeta ostavio neizbrisiv trag u crnogorskom, jugoslovenskom džudovu i sportu, redom rušivši prvake Urugvaja, Španije, Zapadne Njemačke, Sovjetskog saveza i Istočne Njemačke. Kao što smo istakli u uvodu, prvi je jugoslovenski džudista s naslovom svjetskog šampiona i prvi koji je stao na put moćnim Japancima. Takmičari naše zemlje Jugoslavije nijesu bili, ono što bi se reklo, kao kandidati za medalje. Međutim, ukoliko je neki prethodni rad bio i ukoliko su takmičari pokazivali na prethodnim takmičenjima međunarodnim da mogu da pobjeđuju i te najbolje, ja sam vjerovao u to da svi su pobjedljivi i posebno ako je jedan ogroman rad bio iza, mislim da su to neke pretpostavke da se može ostvariti rezultat. Mnogi koji su bili u timu nisu vjerovali, svi su znali da ja vjerujem u to da sigurno mogu da svakog takmičara koji god dođe, da li je aktualni olimpijski pobjednik, aktualni svjetski prvak ili bilo ko, od tih da mogu da budu pobjeđene. Svaka kategorija ima pobjednika i mislim da su svi ti takmičari isti. Nekad neko na tom prvenstvu ima više i kvalitetnih u grupi takmičara, neko manje, ali ne umanjuje sjaj tog rezultata ili ne uvećava taj rezultat koji je bio u mojoj kategoriji, iako su na tom takmičenju na prvenstvu svijeta aktualni bili učesnici, aktualni prvak svijeta je bio u podgrupi i olimpijski pobjednik i osvajači evropskih i svetskih medalja i tako dalje. To ne uvećava sjaj te medalje koju sam ja osvojio ili ukoliko je negdje bila promjena kategorije pa neki kvalitetni takmičari možda ne nastupaju i tako to je. To su iste pozicije. Da li možda sa tog šampionata da istaknete neki meč ili rivala s kojim je onako bilo posebno zahtjevno raditi? Svakako teški su mečevi bili u polufinalu i finalni meč. To su takmičari koji su jedni od najboljih takmičara i danas možda na svijetu, finalista koji je bio istočni Njemac Kelmanc, on je 2 puta bio olimpijski pobjednik, 2 puta prvak svijeta, više puta je bio prvak Evrope i sjajna ličnost. Polufinale također, Kosmini Rus je bio koji je sjajan takmičar sa svim medaljama, sa olimpijskim, svjetskim, evropskim i tako. Bili su dobri mečevi, mečevi nijesu sigurno dovodili u pitanju ishod. Jednostavno bio je takav dan. Da. Pomenuli ste mi da ste radili sa mnogim ljudima oko koji su ostavili poseban utisak i od kojih ste mogli da naučite mnogo, ali upravo na tom šampionatu, ako se ne varam, tehniku ste primijenili jednu koju ste uvježbavali toliko puta i na kraju vam je to donijelo pobjedu. O čemu je zapravo riječ? To je jedna zanimljiva priča. Mislim da takmičari ili sportisti da ne treba da bježe od rada. Treba da idu u zagrljaj ka tim obavezama. Nama je bio kondicioni trener profesor Zoran Čirković. Inače, njegovo iskustvo kad je u pitanju borilački sportovi i drugi sportovi da pripremi takmičare je posebno. Recimo, čitavu karijeru je vodio Mate Parlova. Kad je završio, onda je radio sa nama i radio je sa mnom. i puno je posvećivao vremena meni. I znali smo kad završimo trening, svi idu da se spreme i tako. On pitao i ponudio nešto novo, oko par hiljada tehnika da se uradi i da brojimo to zajedno. Brzo će se to završiti. A pitan ko je sparing, ko će da kaže pa drvo. I tako da smo mi vježbali, malo smo čudno se ophodili prema tom zadatku, ali vrlo brzo je pokazalo ta tehnika koja je bila na tom drvetu. Primijenio sam čisti primjer je bio u polufinalu svjetskog prvenstva sa Rusom i to je samo djelić te sekunde, ta tehnika koja je izvedena u parku, izvedena i na strudnjači i otvorilo put za finalni meč. Pamti se i srebro na Evropskom prvenstvu u Parizu 1987. godine, no ostao je malo gorak ukus u ustima poslije svega, pošto je u finalu Bečanović nesumnjivo zaslužio zlato, međutim sudije su smatrale drugačije i praktično poklonile pobjedu domaćem predstavniku. Tako je to bilo, mislim da bio neizvjestan meč, verovatno sam bio ono što kažu da mnogo bolji u finalu od protivnika, ali to je sport. Da kada smo krenuli na tom prvenstvu, ja sam također prvi put nastupao za seniorsku reprezentaciju na zvaničnom takmičenju i kao debitant jednostavno sam bio srećan, a da mi je neko rekao da svakako medalju, odmah bih to potpisao. Međutim, jednostavno desilo se to da su Francuzi su bili organizatori, oni su i velesila u svijetu, judo je velesila, a i judo je kod njih maltene nacionalni sport, kada biraju i skoro su birali sportistu vijeka u Francuskoj, gdje znamo gdje su Francuzi u futbalu bili svjetski prvaci, evropski pobjednici, da je tamo Zidane koji je najbolji futbaler svijeta bio, Platini, da su izabrali judistu za sportistu vijeka. I judo je mnogo popularan tamo, obavezan je u nastavi i to im je bilo finale koje su imali su od 5 finala, to je bilo zadnje finale i gdje nijesu imali zlatnu medalju. I u ovoj kategoriji im je to pripalo i jednostavno to je sport. Možda tog trenutka kada ta sudijska nepravda, možda za trenutak to bude, a posle to ništa ne mijenja, rezultati su tu. Gotovo svi sportisti maštaju o učešću na najvećem i najprestižnijem takmičenju, olimpijskim igrama. Bečanović je i to ostvario u Seulu 1988. godine, kada je dogurao do trećeg kola kao dio jugoslovenskog tima koji je brojao 155 članova. Takmičenje kao i svako takmičenje, izuzev što se u jednom vremenskom periodu, kada su u pitanju ti ljetni ili ti sportovi, onda budu svi zajedno, tako da je ta neka draž. Svega toga takmičenje, sve zavisi od kojeg sporta, recimo u judovu je mnogo teže osvojiti svjetsku medalju nego olimpijsku, jer su limitirani učesnici na svjetskom prvenstvu, 100-ak u kategoriji dođe i takmičara i čak oni za koje se i ne zna, pa od njih se posebno treba i paziti. Tako da malo sreće u žrebu i mislim, to je jedno iskustvo za mene, naravno veliko, ali eto, nijesam imao sreće da se ponavljam na olimpijskim igrama, jer 90. godine sam i prekinuo da se bavim aktivno takmičarski za međunarodnu scenu. Debitant sam bio na prvenstvu Evrope, debitant na prvenstvu na olimpijskim igrama i na svjetsko prvenstvo, tako da možda i to da se taj krug zatvori kao debitant, da se ne ponavlja. Mladi ste završili karijeru i tu priču. Je li vam možda danas žao zbog toga? Pa žao mi je iz razloga toga zato što se rasjepkala Jugoslavija. Najviše i meni taj, mislim, u tom vremenskom periodu kada sam kao junior zaduživao trenerku reprezentacije, to mi je bilo nešto kao da sam se popeo na Mount Everest i tako dalje. Taj odnos i tako građen i grad i u porodici smo vaspitavani, a mislim i čitava Crna Gora, da smo bili jugoslavijanski orijentisani i onda je to teško, je to padalo, nije to više ta Jugoslavija kada je krenulo u tim pravcima, nijesu isti motivi, neizvjesno i mnogo bi bilo teško, potrebno je bio ogroman rad i ogromno posvećenje. Mislim da ambijent nije bio dobar za nastavak mog rada i jeste to sa 24, 20, nepuno 5 godina, možda jeste, ali možda je to i bilo pravo vrijeme. Bečanović je dobitnik više individualnih nagrada, među kojima posebno mjesto zauzimaju sljedeće: najbolji sportista Crne Gore 1987. Najbolji sportista Crne Gore i Jugoslavije 1989. 18. septembar, najveće priznanje grada Nikšića 1990. i najbolji sportista Nikšića 5 puta zaredom u drugoj polovini 80. godina. Meni je to mnogo značilo, da jednostavno to su ti pravi uzori koji su mi bili od djetinjstva i redom, da postaješ prijatelj sa Miroslavom Cerarom, sa Parlovom, sa Kićanovićem, sa mnogim koji su to ostvarili i za mene je to mnogo značilo. I danas mi to puno znači, tako da biti u društvu sa tim ljudima je privilegija. Početkom 90-ih Bečanović je stavio tačku na trofejnu karijeru i posvetio se aktivnostima koje su također vezane za džudo i sport uopšte. Radio je u vladi Crne Gore na poziciji ambasadora za sport, toleranciju i fair play, bio prvi čovjek našeg džudo saveza, direktor Džudo saveza Jugoslavije, predsjednik Balkanske federacije. Bio sam jedan vremenski period ambasador pri Savjetu Evrope. Lijepo iskustvo, neko sasvim 10 i 10, ono što bi se rekla, profesija od tog takmičarskog dijela i dugo vremena sam bio i predsjednik federacije, predsjednik Balkanske judo federacije i ima tu dobrih stvari se dešavalo i sjećamo se vremena kada je bio sjajan i sportista, sjajan intelektualac Božidar Ivanović, ministar, totalno je sport i pogled na sport u Republici je bio drugčiji. Tako da je poželjno da takvi ljudi što više budu u sportu i da na neki način daju pravac onakav kakav treba i onako kako se stvarno, kakav jeste sport. Jeste li aktivni i danas? Vodite li računa o svom zdravlju i fizičkoj aktivnosti? Pa mislim da jedan vremenski period kada sam mislio da ono što ste posjedovali, da će to da traje uvijek i u to sam povjerovao. Međutim, vrlo brzo sam shvatio da to nije tako. I tako da sam morao da se vratim načinu života kakav je bio, da barem svakodnevno završim te obaveze koje su te sportske aktivnosti i nakon toga se lijepo i osjećam. I mislim da rekreacijom trebaju da se bave svi i posebno u Crnoj Gori imamo mogućnosti za to, da li je krug prirode, da li su to otvoreni, zatvoreni objekti, lijepo se družiti kroz sportske aktivnosti. Za kraj, poruka vaša svima koji žele da judo postane sastavni dio njihovih života i da krenu vašim putem? Pa mislim da i taj put koji je bio moj put, on je bio samo moj put. Da svak treba da ide svojim putem. Mislim da je judo sport jedan od najpopularnijih sportova u svijetu danas i nije to slučajno. Mislim da judo je mentalni sport. Judo ima oko 70-ak tehnika, svaka tehnika ima od 7 do 10 varijanti, što šahovska tabla i još 3-4 najkompleksnija sporta nemaju. Judo može da se uči čitavi život. Ja judo ne znam dovoljno onoliko koliko sam želio, to jeste nijesam do kraja ili nijesam svakodnevno učio. Mislim da su rezultati apsolutno nebitni. Bitno je da već ono što se kaže iz vrtića, da djeca počnu da se bave, da vježbaju, da treniraju i barem da do 18. godine da ostanu u sportu. Nakon toga su i studije i pravac da li će da se bave ono što se kaže da na većem nivou, ali svakako da se bave do 18. godine. Mislim da je to dobar put.